Vaša prava u pravosudnom sustavu, od besplatne pravne pomoći i suđenja u razumnom roku do prava tijekom izdržavanja kazne i rehabilitacije. Saznajte koja prava imate kao potrošač, te što učiniti ako su vam ta prava povrijeđena. Mjerama opreza i sami možete pridonijeti vlastitoj sigurnosti. Najčešći i najbrži način dojave je putem telefona 112. Pravila za boravak i rad stranaca u Hrvatskoj razlikuju se ovisno o tome je li riječ o državljanima EU-a, Europskog gospodarskog prostora ili trećih zemalja. Dragi povratnici u lijepu našu, odlučite li se na povratak u Hrvatsku, pročitajte korisne informacije koje će vam pomoći pri preseljenju. Sigurnost na internetu je danas od velike važnosti za vas i vašu obitelj. Zaštitite se od brojnih oblika prijevara, krađe identiteta i hakerskih napada na internetu. Sve informacije na jednom mjestu gov.hr